Svečana sjednica gradskog vijeća svakako je prigoda za sumiranje rezultata, a iako je iza nas tek prva godina od preuzimanja odgovornosti za grad, imamo se na što osvrnuti. Kao brojni mediteranski gradovi i Makarska se suočava sa masovnim turizmom i preizgrađenosti, a bez ulaganja u infrastrukturu koja bi takav rast pratila, utjecaj na kvalitetu života lokalnog stanovništva zadnjih godina bio je sve negativniji. Odlučili smo krenuti novi list, a obećani program postao je plan rada. U suradnji sa strukom krenuli smo u rješavanje gorućeg problema, zaustavljanje stambene izgradnje, istovremeno pripremajući strateške dokumente koji omogućuju novi smjer razvoja grada. Izmjene i dopune prostornog plana su u završnoj fazi. Do kraja godine očekujemo suglasnosti županije i nadležnog ministarstva kako bi plan mogao doći pred gradske vijećnike. Još u predizbornoj kampanji obećali smo poštivati volju preko 4000 građana Makarske koji su još 2018. potpisali peticiju protiv gradnje na Osejavi. Urbanistički plan uređenja Platno stavili smo van snage i na taj način zaštitili jednu od najljepših zelenih oaza grada. Uz dijalog s građanima donijeli smo prvi pravilnik o uređenju stare gradske jezgre. Uoči ovogodišnje turističke sezone uklonjene su prekomjerne reklame, a razumno i bez sile za promjene koje iziskuju financijska ulaganja našim ugostiteljima i trgovcima ostavili smo prijelazno razdoblje do 1. siječnja 2024. godine. Nakon godina improviziranih rješenja mi smo kreiranje javnih prostora prepustili struci. Eminentni stručnjaci kroz provedbu dva javna natječaja za izradu arhitektonsko-urbanističkog rješenja odlučili su koja su najbolja rješenja za dva najatraktivnija gradska prostora, gradsku rivu i peškeru. Realizacija kreće odmah, a provodit će se u fazama. Glavni motiv nove rive je zelenilo, a predviđena je mogućnost zatvaranja prometa jer je naš dugoročni cilj cijelo područje povijesne jezgre pretvoriti u pješačku zonu. Stoga je paralelno u izradi i prometna studija. Novim uređenjem peškere stvaramo novi javni prostor koji će biti podjednako u službi građana i turista, a ne samo pojedinaca. Novo rješenje predviđa kvalitetne ugostiteljsko-turističke sadržaje, tako da će naši ugostitelji i obrtnici opet osigurati svoje mjesto, ali kroz transparentne javne natječaje. Reorganizacija gradske uprave ključna je za dinamiku realizacije projekata, ali i zadovoljstvo građana javnom uslugom. Paralelno s procesom reorganizacije pokrenuta je digitalizacija gradske uprave. Time su postignute značajne uštede i povećana učinkovitost djelatnika. Građani po prvi put svoje račune mogu plaćati putem interneta i bez naknada, a u novoj gradskoj arhivi pri kraju je digitalizacija svih akata o gradnji. Drugi smo grad u Splitsko-dalmatinskoj županiji koji je građanima omogućio da sami kreiraju proračun i odluče koje su prioritetne akcije u njihovom kvartu kroz projekt participativnog budžetiranja. Sljedeći korak je uvođenje participativnog budžetiranja za mlade s ciljem poticanja aktivnog sudjelovanja mladih u procesima donošenja odluka. Uz digitalnu i transparentnu Makarsku radimo i na zelenoj i održivoj Makarskoj. Osnovali smo Zeleni ured za kvalitetni razvoj krajobrazne arhitekture i hortikulture. Korištenje obnovljivih izvora energije, štednja novca uz očuvanje okoliša, put je kojim grad Makarska mora ići. Sretni smo što je upravo naš projekt Sunčeva elektrana, gradska sportska dvorana, dobio maksimalni iznos potpore Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Solarna elektrana doprinijeće značajnim financijskim uštedama, smanjivanju emisije CO2 i kvalitetnijem upravljanju objektom, a time i daljnjem razvoju sporta i zdravog života u gradu. Bez strateških dokumenata nema dugoročnih rješenja. U suradnji s Fakultetom prometnih znanosti u Zagrebu, ovog ljeta počelo je prikupljanje podataka za izradu plana održive urbane mobilnosti, dugoročne strategije prometa. Do tada rješavamo postojeće probleme vezane za promet u mirovanju, uređenjem novih lokacija te povećanjem sigurnosti svih sudionika u prometu, osobito djece. Imamo visoke brojke u glavnoj sezoni, no suvremeni pristup turizmu je okrenut kvaliteti, a ne kvantiteti.
Makarska je ove godine prvi put bila domaćin VTA međunarodnog teniskog turnira za žene koji nosi brojne benefite za sam grad. Ne samo u smislu promocije, već i povećanja turističke potrošnje i sveukupne ekonomske koristi. Zaokret od masovnog prema selektivnim oblicima turizma ne može se realizirati preko noći, ali odlučni smo u namjeri da Makarsku upravo na taj način pozicioniramo na svjetskoj turističkoj mapi. Projekt Maestrale primjer je nastojanja da oživimo staru gradsku jezgru, usmjerimo turiste na istraživanje života u Kalama i damo vidljivu platformu našim obrtnicima, ugostiteljima i umjetnicima. Maestrale je samo dio novog pristupa kulturnoj baštini koji je detaljno razrađen u novom strateškom planu održivog kulturnog turizma nedavno predstavljenom građanima Makarske. Za uspješnost turističke sezone iznimno je važna i sigurnost destinacije. Uveli smo promjene u rad Vijeća za prevenciju te angažirali sigurnosne stručnjake, a stopa kriminaliteta u Makarskoj, posebice u ljetnim mjesecima, u opadanju je. Kao jedinica lokalne samouprave ulažemo u zdravstvo povrh državnog i županijskog financiranja kako bi svojim stanovnicima osigurali što kvalitetniju skrb. Paralelno nastavljamo raditi na što bržem pokretanju postupka promjene upravljačke strukture doma zdravlja i podizanju nivoa zdravstvene skrbi na razinu opće bolnice. Briga za najmlađe naš je prioritet. Nakon provedbe pilot projekta Univerzalne škole sporta, testiranja su pokazala značajan napredak djece u svim motoričkim sposobnostima. Nastavljamo suradnju s Kineziološkim fakultetom u Splitu i od ove godine Univerzalnu školu sporta pohađat će ukupno 4 razreda u 2 osnovne škole. Uveli smo i novu demografsku mjeru, financijske potpore obiteljima koje trebaju medicinski potpomognutu oplodnju. Ponosni smo jer grad Makarska sukladno svojim mogućnostima daje svoj doprinos kako bi što više naših sugrađana dobilo priliku postati roditelji. Osnovnoškolci imaju besplatne udžbenike, radne bilježnice i ostali obrazovni materijal. Povećali smo plaću asistentima u nastavi, potpore studentima, a nismo zaboravili ni one starije životne dobi. Za nekoliko dana otvaramo novi dječji vrtić i jaslice Maslina, čime ćemo napokon riješiti dugogodišnji problem nedostatnih kapaciteta i neupisane djece, jer će novi objekt omogućiti dodatni upis više od 100 korisnika. Uz otvaranje novog dječjeg vrtića, jedna od najvažnijih vijesti u ovoj godini je dopusnica Sveučilištu u Splitu za otvaranje diplomskog studija hotelijerstva i gastronomije u Makarskoj. Stručni kadar koji na ovaj način Makarska ne samo da privlači, već i stvara, veliki je zalog za daljnji razvoj našeg grada. Naš grad nedavno je, kao prvi grad u Hrvatskoj, ušao u međunarodni pokret Čita Slow, koji okuplja gradove bogate tradicije, kulture i snažnog identiteta s ciljem povratka izgubljene kvalitete svakodnevnog življenja. Makarsku ćemo razvijati kao grad u kojem je život lijep cijelu godinu, grad koji živi punim plućima i izvan 2 mjeseca glavne turističke sezone, grad ekološki osviještenih ljudi, lokalnih poduzetnika i obrtnika koji njeguju dalmatinsku tradiciju. Iako je pred nama dugotrajan i na trenutke bolan proces, ova gradska vlast svjesno je počela pravi zaokret i uvjereni smo da je to jedini ispravan način za bolje sutra Makarske i svih njezinih građana. Hvala vam na ukazanom povjerenju i sretan vam Dan grada!